Assalamu alaikum i dobroveče, gledate vijesti. Svi koji su bili u kontaktu sa oboljelima dužni su da se prijave u higijensko-epidemiološku službu. Općina Kakanj opredijelila 200.000 konvertibilnih maraka za spas radnih mjesta. O radu vijeća u narednom periodu u vijestima govori predsjedavajući općinskog vijeća Kakanj. Traže se rješenja za ublažavanje posljedica krize u privredi. Na području općine Kakanj nema registrovanih slučajeva oboljelih od koronavirusa. Trenutno su 563 osobe pod zdravstvenim nadzorom. Svi građani koji su bili u kontaktu sa oboljelima od koronavirusa obavezni su da se jave u higijensko-epidemiološku službu Doma zdravlja Kakanj. Nemamo nijednog na području općine Kakanj koji je inficiran virusom, međutim imamo našeg sugrađana koji je Kakanjac, živi u Sarajevu, i on je pozitivan na koronavirus. Riječ je o gospodinu Mirsadu Jašaspahiću. Ja ne bih saopštio ime, međutim on je sam dao izjavu na Kliksu da je testiran, da je klinički dobar, da se dobro osjeća, međutim on je pozitivan na koronavirus. Vezano za ovaj slučaj, molim sve naše građane koji su bili u kontaktu posle 13. marta sa gospodinom Mirsadom Jašaspahićem da se jave u higijensko-epidemiološku službu Doma zdravlja Kakanj na već poznate brojeve, kako bi mogli poduzeti određene mjere i staviti određena lica pod mjere samoizolacije. Što se tiče slučajeva koji su u našem susjedstvu, u Visokom i u Brezi, apeliram na naše građane koji su bili u restoranu u kojem je služio konobar, a zna se koji je restoran, već imamo četvrtica koja se prijavila, također da poduzmemo određene mjere koje su potrebne u ovakvim slučajima. Uzimajući u obzir novonastalu situaciju, a u cilju smanjenja posljedica koje trpe privrednici zbog pojave koronavirusa, općina Kakanj za mjesec mart interventno je opredijelila 200.000 konvertibilnih maraka iz budžeta općine Kakanj. Radi se o pomoći u očuvanju radnih mjesta fizičkim i pravnim licima čije je poslovanje obustavljeno ili u značajnoj mjeri umanjeno pojavom koronavirusa. 200.000 konvertibilnih maraka iz budžeta općine Kakanj opredijeljenih za očuvanje radnih mjesta dobit će više od 180 fizičkih i pravnih lica registrovanih na području općine Kakanj. Pomoć će biti usmjerena direktno radnicima. Na ovaj način želimo da dođemo do ažurnih podataka i tačne baze u kojoj ćemo imati tačan broj fizičkih i pravnih lica koja su obuhvaćena mjerom zabrane obavljanja djelatnosti za vrijeme ovog perioda pandemije koronavirusa. I do sada je prijavljeno 230 malih firmi i fizičkih lica, prvenstveno ugostitelja, trgovačkih radnji, obrtničkih radnji, srodnih djelatnosti i tako, koji imaju do 10 uposlenih, sa ukupno 513 uposlenih radnika. Općinskom vijeću Kakanj u narednom periodu bit će predložene odluke kojima će se privredni subjekti osloboditi plaćanja taksi na istaknutu firmu, zakupa javnih površina, ljetne i zimske bašte i sl. Za vrijeme trajanja borbe protiv koronavirusa. Istovremeno iz općine Kakanj apeluju na vlasnike poslovnih prostora u kojima se obavljaju djelatnosti pod zakupom da se solidarišu sa zakupoprimcima i uzmu obzir činjenicu da objekt i ne ostvaruju prihode. Ova mjera podrazumijeva da mi apelujemo na ove male firme da ne vrše otpuštanje radnika i za mjesec mart će sigurno općina Kakanj preuzeti jedan dio obaveza ili sve obaveze koje se tiču doprinosa i u tom smjeru će biti usmjereno ovih 200.000 konvertibilnih maraka. Za dalje aktivnosti naravno morat ćemo iznaći i veća sredstva. Kroz dodatnu analizu budžetskih stavki i pomoći viših nivoa osigurat će se 1.500.000 konvertibilnih maraka za mjere pomoći i podsticaje u naredna 3 mjeseca u slučaju trajanja naloženih mjera prevencije. Iz općine Kakanj apeluju i na više nivoje vlasti da donesu konkretne mjere za očuvanje radnih mjesta i pomoći preduzećima sa većim brojem zaposlenih. Jedna od mjera koju predlaže općina je moratorij na uplatu obaveznih doprinosa za plaće radnika.
Prošle sedmice formirano je radno predsjedništvo općinskog vijeća Kakanj, predloženo je restrukturiranje budžeta za potrebe funkcionisanja u vanrednim okolnostima i saniranje posljedica kroz podršku malom poduzetništvu. O tome kako će u narednom periodu funkcionisati općinsko vijeće Kakanj, te koje će odluke donositi u cilju borbe protiv koronavirusa i saniranja posljedica pandemije, u vijestima razgovaramo sa predsjedavajućim općinskog vijeća Kakanj, gospodinom Slavenom Katičićem. Gospodine Katičiću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i gledateljima televizije ICI. Sjednice općinskog vijeća Kakanju u skladu sa naredbama i preporukama kriznih štabova do daljnjeg neće biti održavane. U tom cilju formirano je radno predsjedništvo vijeća. Dakle, koja je zadaća i koja je funkcija radnog predsjedništva? Pa u cilju prevazilaženja ovoga teškog stanja, kolegi općinskog vijeća je razmatrao mogućnost kako da nastavi funkcionirati radom, a da ispoštuje sve naredbe i odluke kriznih štabova kako bi mogli donositi odluke koje se tiču funkcioniranja i općinskog kriznog štaba, ali i općine Kakanj. Poslovnički smo iskoristili mogućnost da formiramo predsjedništvo vijeća koje u ovim okolnostima, u vanrednim okolnostima može preuzeti ulogu vijeća i mi ćemo funkciju vijeća obavljati kroz predsjedništvo vijeća. Koliko često će vijeće zasjedati, na koji način? Vijeće će zasjedati onoliko koliko bude potrebe za njegovim zasjedanjem. Donosit ćemo samo one odluke koje su neophodne za funkcioniranje općinskog kriznog štaba i općine Kakanj. A povratkom u normaliziranju stanja vijeće će nastaviti sa svojim redovnim radom i bit će mogućnost da sve odluke koje bude donosilo predsjedništvo općinskog vijeća da budu ponovo jedna od tačaka dnevnog reda na redovitim sjednicama općinskog vijeća. Da. Proteklih dana najavljeno je unutarnje restrukturiranje budžeta. Evo što to konkretno znači, što će biti prioriteti pri restrukturiranju? Pa mi smo kroz odluku o formiranju samog predsjedništva vijeća izdefinirali način rada i ustroj kako ćemo funkcionirati i odmah smo nakon toga održali radni sastanak gdje smo predložili zaključke i smjernice u onom pravcu u kojem smo mi mislili da treba ići i prema općinskom načelniku kako bi mi dali svoj doprinos u prevazilaženju ovoga stanja. Vijeće je usvojilo tri zaključka koje smo uputili općinskog načelniku, a koji se tiče jednog seta mjera koje ste vi već spominjali. Prvi jedan od zaključaka mjera je bio znači da se poveća stavka na interventna sredstva za zaštitu i spašavanje. Druga je bio da se povećaju iznos u tekućoj budžetskoj rezervi s kojim bi se moglo djelovati u slučaju evo, teškog materijalnog stanja za kategorije sa nezaposlenih, socijalno teških osoba, ali i bolesnih, eventualno i zaraženih. Znači, evo, za interventne mjere smo opredijelili taj dio. Treći zaključak se tiče ovoga što ste već rekli, poticaja za subvencioniranje poduzetnika nastalim ovim teškim stanjem i teškim poslovanjem. Mi ćemo u ponedjeljak već imati prvu radnu sjednicu predsjedništva i mi u pripremi već imamo i te materijale sve. Tako da ćemo evo ove mjere koje smo mi u početnom dijelu planirali, da ćemo ih moći u ponedjeljak već usvojiti i s te strane ćemo omogućiti da će na dispoziciji biti određena potrebna materijalna i financijska sredstva koja su neophodna za nastavak ove prve faze borbe protiv koronavirusa. Da, evo vidjeli smo, dakle radi se o 200.000 konvertibilnih maraka, to je pomoć za, kako je najavljeno, 180 malih poduzetnika koji su već direktno pogođeni ovom krizom. Što u tom smislu još možemo najaviti? Što općina Kakanj može tražiti od viših nivoa vlasti u ovom momentu? Vidite, kad je u pitanju ta stavka koju govorite, stav predsjedništva općinskog vijeća je da se izrade kriteriji, da se snimi stanje, da se izradi kriteriji, da usvojimo te kriterije, da se formira komisija u kojem čin će sastavu biti i predstavnik predsjedništva vijeća i da onda kad se to sagleda sve, da se onda donesu, utroše ta sredstva, da se podijele na transparentan jedan način i pokušati da to bude što je najbolje u mjeri transparentno i korektno urađeno. Da, evo kažem ponovo, što u tom smislu još možemo očekivati od viših nivoa vlasti? Pa ja mislim da bi viši nivoj vlasti ne samo deklarativno, nego i suštinski nam trebali pokazati
Znači, način, ako se već donose naredbe sa federalnog nivoa od kriznog štaba, mislim da bi federalna vlada trebala donijeti određeni set mjera i zaključaka i smjernica u kojem pravcu, evo i niži nivoi i kantoni pa i općine u kojem pravcu trebaju djelovati. Mi ono što budemo mogli iz naših mogućnosti, mi ćemo određene mjere poduzeti. Svjesni smo da je i već ima naznaka smanjenja punjenja proračunskih sredstava, a s druge strane, pošto ne znamo koliko će ovo dugo trajati, s jedne strane moramo biti malo i oprezni, jer ne možemo se ponašati kao pijani bogataši, nego moramo biti krajnje racionalni i odgovorni i u tom smislu ja vjerujem da ćemo mi naći jednu zajedničku mjeru da u tom pravcu ide to. Znači, mi smo opredijelili sredstva, evo priča se o izolacionom centru mogućem, znači treba će sredstva da se taj centar opremi. Izvojeni su sredstva za neophodne nabavke medicinskih materijala i plaćanje medicinskih usluga. Evo već sam rekao kroz ovu tekuću budžetsku rezervu za ovaj dio socijalni dio, a evo i kroz ovaj dio poticajni. Tako da znači da smo kroz te tri mjere uključili ovo u ovom dijelu što je neophodno. Znači kako se vrijeme bude razvijalo i onako kako budu i zahtjevi preporuke općinskog kriznog štaba, ja vjerujem da ćemo mi naći načina da te stvari pratimo što je moguće više ovoj mjeri. Vjerovatno će doći u nekom periodu i do rebalansa budžeta. Na čemu će tu biti akcenat i kako će u međuvremenu, kako će se realizovati ove redovne isplate iz budžeta? Pa, vidite, znači mi ćemo imati informaciju, u ponedjeljak ćemo mi imati informaciju koja se tiče tih stavki neobaveznog plaćanja i načina funkcioniranja idućih plaćanja i svih drugih financijskih obaveza. Znači, imat ćemo sliku šta je ono što se ne može, što se u ovom momentu ne mora plaćati, to se neće plaćati, nego ćemo gledati da se sredstva preusmjere u ove bitne stvari koje će nam biti veoma bitne. Ali opet, to je već sa stvar struke službe za financije. Mi ćemo imati ponedjeljak jedan rebalans, znači da bi ovaj dio koji smo predijelili, nismo ga mogli uraditi kroz restrukturiranje općinskog proračuna, nego smo morali pribjeći rebalansu i rebalans je danas do mene stigao i on će biti ponedjeljak na dnevnom redu. Znači, radi se otprilike u ovoj fazi, evo, za ove neophodne stvari smo bez nekih većih potresa i poteškoća uspjeli poredati i kako bude vrijeme odmicalo vidjet ćemo dalje što će biti to od čega će se odustajati, gdje će se vršiti još određene uštede, a što će biti ono što će ostati za dalje. Ali evo, to je već priča za neko buduće vrijeme. Evo, samo još kratko, na kraju, dakle, rekli smo vijeće radi kroz formirano radno predsjedništvo. Što je sa radom ostalih vijećnika? Da li oni mogu i na koji način dalje podnositi inicijative i sve ostalo? Znači, u članku 188 poslovnika o radu općinskog vijeća je definirano da vijeće, ukoliko se ne može sastati, da može formirati predsjedništvo vijeća. I mi smo predsjedništvo vijeća uključili cijeli kolegij. Znači, to je 9 ljudi i imamo mogućnost kroz tih 9 ljudi da radimo, znači da ispoštimo te mjere udaljenosti jedni od drugih i te sve druge mjere koje se tiču zaštite. Mi ćemo u tom dijelu to ići tako. Kada je u pitanju rad ostalih vijećnika, svi materijali koje dobija predsjedništvo vijeća se upućuju i svim ostalim vijećnicima. Zadaća svakog od člana predsjedništva vijeća je koji djeluje kroz klub iz političke opcije koje dolazi, njegova je zadaća da on vrši koordinaciju i dogovor unutar svoga kluba, unutar svoje političke opcije i da imamo s te strane da ima transparentnost i informiranost, a oni vijećnici koji su u međuvremenu postali samostalni, njima smo ostavili mogućnost da oni mogu djelovati kroz neki klub ili da mogu svoje inicijative i prijedloge da mogu ih dostavljati direktno na predsjedništvo vijeća, a te sve njihove prijedloge, znači, bit će ravnopravno tretirani kao i prijedlozi ovih kolega koji sjede u predsjedništvu vijeća, s tim da oni neće moći odlučivati. Znači, pošto nismo imali tehničke mogućnosti da organiziramo e-parlament kako bi svi vijećnici radili u radu, ona je bila neophodna mjera da bi to uspostavili sistem koji je pouzdan, koji može funkcionirati.
Mi ćemo, evo, kao što smo do sada pratili rad općinskog vijeća, nadam se pratiti i rad radnog predsjedništva. Vama hvala što ste svoje vrijeme odvojili za našu televiziju. Pa naš rad i kroz predsjedništvo će biti transparentan kao što je bio rad i u samom općinskom vijeću i nema nikakvog razloga da građani općine Kakanj ne budu upoznati s onim što vijeće radi, način na koji radi, kako donosi odluke. I u tom smislu mediji su uvijek dobro došli da izvještavaju. Sad možda će nam biti malo problem tehnički organizirati zbog prisutnog većeg broja ljudi, jer ovo je to jedan od razloga što nismo mogli sazivati sjednice gdje bude 50-ak ljudi i ovdje ćemo ograničiti na minimalan broj ljudi, oni baš koji su neophodni. I jedan od zaključaka je da je načelnik predlagač da u radu vijeća će sudjelovati općinski načelnik i on će biti predlagač i izvjestelj, a njegovi pomoćnici i ostali neće moći sudjelovati i biti prisutni na sjednici, baš zbog ovih mjera zaštite. Evo, nadamo se da ta situacija neće trajati tako dugo kako kažu prognoze. Pa evo, i ja se nadam da će to u neko dogledno vrijeme već stati, ali evo mi se i uporedo kako smo se pripremamo za ove mjere, znači mi smo zauzeli stav da službe normalno rade, one sve što imaju za vijeće, da sve materijale koje dolaze, da se upućuju svim vijećnicima, sutra kad prestanemo vanredno stanje, vjerovatno će biti potrebe da se češće sastajemo i onda hoćemo da i taj period dočekamo da vijećnici budu unaprijed već upoznati s materijalima i možda ćemo imati situaciju da ćemo imati možda 2-3 sjednice onaj dan za danom da bi određene stvari rješavali. Ali opet to je za neko drugo vrijeme. Hvala još jednom za vrijeme odvojeno za nas. Hvala vama što ste prepoznali potrebu da zovete nas i evo da budemo uključeni u ove sve aktivnosti, da javnost bude informirana na vrijeme. Hvala. Pratite vijesti Nezavisne televizije IC. Vlada Zeničko-dobojskog kantona pojednostavila je procedure zapošljavanja u oblasti zdravstva te je krenula u izradu rebalansa kantonalnog budžeta kako bi se osigurala neophodna sredstva za zdravstvene ustanove, strukture civilne zaštite i policiju. Vlada Zeničko-dobojskog kantona usvojila izmjene uredbe o zapošljavanju u javnom sektoru kako bi se pojednostavila procedura zapošljavanja u sektoru zdravstva dok traje pandemija koronavirusa. Na ovaj način će se amortizovati problem nedostatka zdravstvenih radnika u slučaju slanja većeg broja radnika na bolovanje, ali i mogućeg povećanja broja inficiranih virusom COVID-19 u Zeničko-dobojskom kantonu. Vlada je donijela i zaključak da se odmah krene u izradu rebalansa budžeta kako bi se osigurala potrebna sredstva za zdravstvene ustanove, kantonalnu upravu civilne zaštite te Ministarstvo unutrašnjih poslova. U tom dijelu smo donijeli zaključak da se hitno kreni u rebalans budžeta kako bismo osigurali financijska sredstva neophodna za zdravstvene ustanove, neophodna za kantonalnu upravu civilne zaštite i evo jednim dijelom za Ministarstvo unutrašnjih poslova, jer zaista evo u ovom momentu su i naši policajci najviše izloženi ovom problemu, a u stvari i obavljaju najveći dio zadataka u dijelu kontrole i policijskog sata, a u dijelu i kontrole osoba koje su u samoizolaciji. Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo zaduženo je da kreira program poticaja za proljetnu sjetvu kako bi se podstakli građani da zasiju što veću površinu obradivog zemljišta. Obzirom da smo u vremenskom periodu koji je pogodan za sjetvu, da potaknemo naše građane da što više posade, da se što više površina uzore, jer mi ne znamo koliko će vremenski trajati ova situacija. Važno je da imamo svoje proizvode, da svi oni koji posade imaju za sebe, a evo s druge strane da imaju i za bosansko-hercegovačko tržište. Ovim odlukama vlada kantona nastoji odgovoriti na potrebe zdravstvenog sistema, struktura civilne zaštite i policije uslijed novonastale epidemiološke situacije, te kreirati financijske programe koji će pomoći saniranju posljedica pandemije koronavirusa. U sjedištu kantonalne vlade održan je sastanak sa predstavnicima udruženja poslodavaca u ovom kantonu na kojem su se tražila moguća rješenja za ublažavanje posljedica krize u privredi zbog pandemije koronavirusa. Zeničko-dobojski kanton kao jedan od najvećih industrijskih izvoznih centara te kao jedan od centara koji ima razvijenu uslužnu djelatnost našao se u velikom problemu zbog pandemije jer je privreda u stagnaciji. Kantonalni premijer poručio je privrednicima da u novonastaloj situaciji neće biti sami.
Vlada Zedo kantona će razmotriti prijedloge poslodavaca da se osiguraju sredstva za isplatu minimalne plaće za sve radnike koji su zbog naredbe i kriznih štabova morali obustaviti rad, i to za radnike koji nisu dobili otkaze do mjeseca aprila. Poslodavci su predložili da se uputi poziv firmama koji su otpustile radnike da ih vrate na posao, kako bi mogli imati benefit od ove mjere ako vlada donese ovakvu mjeru. Ministarstvo za privredu zaduženo je da prikupi statističke podatke na osnovu kojih će eksperti sa Ekonomskog fakulteta u Zenici uraditi financijske projekcije, na osnovu kojih će vlada donositi svoje mjere. Prema podacima Općinskog štaba civilne zaštite, policijski službenici izdali su 12 prekršajnih naloga za nepoštivanje mjera samoizolacije, 10 prekršajnih naloga za nepoštivanje zabrane kretanja za lica mlađa od 18 godina i starija od 35 godina, te 11 naloga za nepoštivanje zabrane kretanja u periodu od 18 do 5 sati. Ako se nastavi sa kršenjem mjera samoizolacije, spremni smo za 24 sata otvoriti šatore u kojim ćemo pod puni nadzor staviti osobe koje krše izrečene mjere, poručeno je sa današnje sjednice štaba civilne zaštite. Općinski štab civilne zaštite danas je donio i naredbu u kojom se od sutra zabranjuje obavljanje činova sklapanja braka u matičnim uredima općine Kakanj, kao i organizacija svadbi. Sva zakazana vjenčanja u matičnim uredima otkazuju se do daljnjeg. Naredba danas je donesena na sjednici općinskog štaba od sutra da se otkazuju sva vjenčanja na području općine Kakanj u matičnom uredu, da se pored vjenčanja, da se otkazuju i svake proslave. Studenti s područja Federacije BiH koji su u inostranstvu mogu očekivati finansijsku pomoć od vlade. Upravni odbor Fondacije za mobilnost studenata i nastavnika Federacije BiH obavijestio je sve studente koji su situaciju sa koronavirusom dočekali u inostranstvu u sklopu studentske razmjene i ne mogu se vratiti u Bosnu i Hercegovinu da se javi na e-mail info@mobilnost.ba. Vlada Republike Hrvatske donijela je set gospodarskih mjera vezanih za koronavirus. Setom mjera odgodit će se javna plaćanja, uvesti minimalne plaće za poduzetnike koji su se našli u problemima, povećati likvidnost uvođenjem kredita s niskim kamatnim stopama. Poručeno je da će se rezati nepotrebni troškovi i paziti na rashode. Ministri će svoje plaće za mart donirati za pomoć stradalima u potresu u Zagrebu, a vlada je otvorila račune za pomoć stradalima te onima koji su se našli u problemima zbog koronavirusa. Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države kao i brojne evropske države trenutno su u nekoj vrsti karantina. Restorani, klubovi, prodavnice, škole i teretane su zatvorene, dok je građanima naređeno ili savjetovano da ostanu u kući kako bi se spriječilo širenje koronavirusa. Istraživači su na dobrom putu da pronađu vakcinu i tretmane za koronavirus. U vijestima toliko. Poštujte naredbe i preporuke kriznih štabova, ostanite kući i tako sačuvajte svoje zdravlje drugih. Hvala na pažnji i doviđenja.